Poštovani gospodine predsjedavajući, akademiče Reiner, poštovani gospodine tajniče, poštovani kolega Dretar, hrvatska javnosti. Evo, danas ćemo u ime Kluba Hrvatskih suverenista dati jedan kratak osvrt na kršenje Ustava, odredbi Ustava RH i to vjerovali ili ne od strane upravo ovdje nenazočnih predstavnika vladajuće većine, prije svega kolegica i kolega iz HDZ-a, jer imali smo priliku prije 2-3 tjedna čuti istup uvaženog gospodina Bačića, predsjednika Kluba HDZ-a, da prelaze i ulaze u pripreme za izmjenu Ustava u pogledu rješavanja, normiranja pravila o provođenju referenduma u RH. Da vas sve skupa podsjetim, Ustav RH jasno u članku 1. definira u stavku 2. da u Hrvatskoj sva vlast proizlazi iz naroda i da tu vlast hrvatski narod ostvaruje, znači kao zajednica slobodnih, ravnopravnih državljana izborom svojih predstavnika kroz provedbu demokratskih izbora, ali i neposrednim odlučivanjem. Dakle, podvlačim, hrvatski narod može ostvarivati i ostvaruje svoju vlast u RH i neposrednim odlučivanjem. To je zapravo jedan civilizacijski doseg, to je u skladu sa Poveljom UN-a, sa Europskom konvencijom o zaštiti ljudskih prava i sloboda, sa europskom pravnom stečevinom jer normalno je da hrvatski narod, kao i svaki drugi narod, civiliziran u demokratskim režimima odnosno u demokratskim sustavima koji ostvaruju svoja prava, imaju zapravo tu neotuđivo pravo. Međutim, danas se osporava hrvatskom narodu ostvarenje tog prava na način da unatoč jasnim ograničenjima koja su vidljiva, trust mozgova Venecijanske komisije je jasno rekao da koja pitanja se ne mogu, o kojim pitanjima se ne može većinski odlučivati u odnosu na pojedina zagarantirana ljudska prava i slobode u nizu međunarodno-pravnih dokumenata. No, ovdje vladajuća većina i gospodin Bačić zajedno nam je sad priopćio prije nekoliko dana i kroz usta gospodina Bauka i gospodina Grbina da će oni doći do te dvotrećinske većine i da će naći zajednički jezik, da promijene odredbe o provođenju referenduma na način da apsolutno ograničavaju ustavno pravo hrvatskog naroda na neposredno odlučivanje jer će staviti ispred tog suverenog prava hrvatskog naroda, zamislite sad i počujte dobro, odluku Ustavnog suda RH koji će se na svaku referendumsku inicijativu u provođenju referenduma prethodno izjasniti i reći ne hrvatski narode, vaša inicijativa nije dobro došla jer ona nije u skladu sa temeljnim načelima ili ustavnom poretkom RH, to mi članovi Ustavnog suda smatramo tako, a članove Ustavnog suda bira tko? Većina ovdje u Saboru, znamo kako, po kakvim kriterijima, ja ne osporavam njihovu slušnost i sve ono što pridonose zaštiti ljudskih prava i sloboda, međutim u ovom slučaju ne mogu biti ti da uzimaju sebi prerogative koje im ne pripadaju, ne mogu biti ispred hrvatskog naroda i ta inicijativa koja nije dobro došla, koja je nedemokratska, da se Ustavni sud prethodno očituje o provedbi referenduma je apsolutno necivilizirana, ona nije u skladu sa ustavnopravnim načelima naše domovine Hrvatske i
SDP i HDZ žele na taj način zauzdat slobodu, pravdoljubivost i svaku inicijativu hrvatskog naroda koja je u prošlosti dokazala da zna razmišljati, da nismo imali referendum o samostalnosti i suverenosti RH danas ne bi bili tu. Mnoge inicijative referendumske bile su toliko snažne da čak i referendum nije proveden, a sindikati su ostvarili svoja prava, autoceste su... Hvala lijepa. Hvala vama i oštro se protivimo ovim inicijativama.